Sveti Pafnucije iz Tebe. Danas se u katoličkom kalendaru prisjećamo mučenika i duhovnog sljedbenika svetog Antuna Opata. Kao redovnik i biskup Gornje Tebe u Egiptu, Pafnucije na kršćanstvo obratio mnoge nevjernike. Za vrijeme rimskog cara Maksimina II. Bio je progonjen i mučen. Izbili su mu desno oko i slomili koljeno, a zbog vjere u Krista Gospodina poslan je na prisilni rad u rudnike. Izbavio ga je 313. godine car Konstantin Veliki, koji je Pafnucija iznimno cijenio. Često tražio njegove savjete, a prigodom njegovih susreta redovito bi poljubio ranu nastalu izbijanjem mučenikova oka. Sveti Pafnucije je aktivno sudjelovao na Prvom Nicejskom saboru 325. i tada predložio da se, sukladno tradiciji, oženjenim muškarcima dopusti ređenje za svećenike, kao i da se oni koji su već zaređeni ne mogu ženiti. Ta je uredba do danas ostala na snazi u istočnim crkvama i kod naših grkokatolika. Pristaša i prijatelj svetog Atanazija s velikom skupinom egipatskih biskupa sudjelovao je 355. godine i na Prvom saboru u Libanonu, gdje je nastavio svoju uspješnu borbu protiv krivovjerja.